Pa evo, mi smo to sinoć čuli na medijima da je vlada donijela odluku da se proglasi status grada općine Bihać. Mislim da je to Široki Brijeg, Tuzla i Zenica. Općinsko vijeće 2006. godine donijelo odluku, odnosno pokrenulo inicijativu da Bihać dobije status grada. Mi smo to obnovili 2013. godine na jednoj od sjednica općinskog vijeća, vlada to procijenila da to treba donijeti. Mislim da je to dobra odluka, jer Bihać i jeste u stvari grad, on je središte Unsko-Sanskog kantona, administrativno, političko, kulturno, sportsko, privredno i tako dalje, i on zaslužuje da dobije status grada, kao što zaslužuje i Zenica, i Tuzla, i Široki Brijeg, i eventualno ima još gradova koji danas općine u Bosni i Hercegovini koji bi trebali dobiti status grada. Ja hoću da vjerujem da će grad sigurno imati veći priliv sredstava iz federalnog i kantonalnog budžeta, zato što je grad, i ja vjerujem da su građani grada Bihaća sretni da je Bihać dobio status grada, iako se i do sada osjećalo da je Bihać grad po svemu onome. Mi imamo univerzitet koji ima 6000 studenata, ovdje imate sve institucije vlade, MUP-a, imamo kantonalnu našu gradsku bolnicu, imate 85 sportskih kolektiva, 2500 aktivnih sportista, 5000 rekreativaca, puno toga. Bihać je dao puno ili veliki broj intelektualaca, umjetnika, sportskih radnika, društvenih radnika, ljudi koji su puno značili i u bivšoj zemlji, u bivšoj Jugoslaviji, ljudi koji danas znače puno u Bosni i Hercegovini. Znači da je to naša sad i obaveza da se u pravom smislu i mi koji vodimo grada, evo ja ću, znači nije više načelnik opštine Bihać, nego gradonačelnik grada Bihaća, nije više općinsko vijeće, nego gradsko vijeće, trebamo imati i veću odgovornost. Ja ću u svom kapacitetu potruditi da opravdam eto što ću nakon dugo godina biti, odnosno grad će dobiti gradonačelnika.